Branitelji s osječkog područja još su se jednom pokazali kao vrijedni članovi društva. 2005. godine udružili su se u poljoprivrednu zadrugu Agro Vladislavci i krenuli u aktivno bavljenje poljoprivredom. Rad se u njihovom slučaju pokazao kao najbolja terapija. Zadruga radi i logistički podupire oko 900 hektara površina. Od tog dijela zadruga na svojim površinama obrađuje i radi 240 hektara zemljišta. Osnovna djelatnost nam je ratarstvo i uglavnom uzgajamo žitarice, uljarice, šećernu repu, krmno bilje. Uz pomoć Ministarstva branitelja i bespovratnog poticaja Svjetske banke u iznosu od 972 tisuće kuna, opremili su zadrugu potrebnom mehanizacijom. Izgradili su i podno skladište žitarica. Pa zadruga kad se osnovala dobila je 150 tisuća kuna vrlo brzo po osnivanju jer smo imali kvalitetan program, kvalitetan financijski plan i slijedom događaja je bilo kako smo dobro radili da smo nakon dvije godine dobili dodatnih 50 tisuća kuna od Ministarstva branitelja. Zadruga Agro Vladislavci svoje djelatnosti usmjerila i na intenzivno bavljanje uzgojem krava i proizvodnjom mlijeka. Jedan od osnivača zadruge Ivica Kruljac uspješan je stočar. Trenutno muzemo 14 krava i ima još 16 steonih junica koje se trebaju u okviru naredna dva mjeseca poteliti. Plan nam je u budućnosti povećati proizvodnju mlijeka na recimo 1000 litara dnevno, a to možemo ostvariti znači sa 50 krava u proizvodnji. Zadrugari će i dalje nastaviti ulagati u svoju proizvodnju. Ovih dana krenuli su i s prvim sezonskim radovima. U ovim njivama pronašli su sigurnu budućnost.